Ministarstvo za pitanje boraca u Hercegovačko-neretvanskom kantonu osiguralo je jednokratnu bespovratnu dodjelu sredstava za rješavanje stambenih potreba boraca i članova njihovih porodica. Na ovom oglasu naknadu je dobilo 9 boraca, na čijim se kućama prethodno vršila stručna procjena oštećenosti objekta. Visina naknada iznosi od 2000 do 7000 konvertibilnih maraka u zavisnosti od oštećenosti stambenog objekta. Sukladno našem zakonu i pravilniku, mi smo zaprimili 213 zahtjeva, aplikacija. Od toga smo kroz rješenja dodijelili 70 aplikacija. U tih 70 aplikacija imamo 12 članova obitelji poginulih koje smo stambeno pomogli u zbrinjavanju, 26 ratnih vojnih invalida i 32 razvojačena branitelja. Dobitnici naknada su izrazili zahvalnost prema onima koji su im osigurali sredstva za adaptaciju njihovih stambenih objekata. Želio bih zahvaliti vladi, Ministarstvu branitelja na potpori za obnavljanje i doradu kuće. Puno ih hvala. Za ovu namjenu su iz budžeta za ovu godinu izdvojene 400.000 konvertibilnih maraka. Ministar je istakao kako su ove godine povećana sredstva za zbrinjavanje ove populacije za dodatnih 100.000 konvertibilnih maraka u odnosu na prošlu godinu. Ova godina smatramo je jako uspješnom jer smo povećali sredstva za izdvajanje za ovu populaciju dodatnih 100.000, a do godine očekujemo, u nacrtu proračuna smo predvidili povećanje za još 150.000, tako da ćemo do godine imati puno kompletniji znači program stambenog zbrinjavanja, gdje osim ovih individualnih potreba za opravak obiteljskih kuća želimo potaknuti i odnosno odpočeti po novom zakonu koji smo također pustili u proceduri, želimo potaknuti i stanogradnju. Ministar je iskoristio priliku da najavi novi zakon u kojem će otvoriti mogućnost aplikacije onima koji nisu u potpunosti sanirali štetu na svom domu. Prema njegovim riječima, novi zakon će donijeti nove programe i poboljšanja u odnosu na stari zakon.